Osječki gradonačelnik Ivan Vrkić održao je radni sastanak sa predstavnicima tvrtki Gazprom i LNG Hrvatska. Glavna tema razgovora bila je mogućnost izgradnje punionice komprimiranog plina u Osijeku, koje bi onda mogle koristiti sve gradske tvrtke. Plin je naime mnogo jeftiniji energent od klasičnog goriva, a pilot projekt već je pokrenut u gradskoj tvrtki GPP. Naime, GPP godišnje za dizelska goriva troši oko 8 milijuna kuna, a taj bi iznos vožnjom na plin mogao biti i 20% manji. Nakon tehničkih razgovora predstavnici gradske uprave i gradskih tvrtki sa predstavnicima Gazproma i LNG Hrvatska otišli su na promotivnu vožnju jednim od autobusa GPP-a u kojeg je ugrađena plinska instalacija. Predstavnici Županijskog odbora Hrvatske demokratske zajednice pozvali su danas građane da izađu na referendum kojim se traži uvođenje ustav definicije braka kao zajednice muškarca i žene. HDZ otvoreno poziva građane da zaokruže za, jer kažu stranka su koja zagovara tradiciju u kojoj se brak smatra temeljem obitelji pred uvjetom za nastanak novog života. Naglašavaju kako to ne čine da bi zatomili prava drugih zajednica, te podsjećaju da je brak kao zajednica muškarca i žene reguliran i obiteljskim zakonom, ali i općim poveljama UN-a i Europske komisije. U Vukovaru je otvoren Golubica Mall, trgovački centar koji će Vukovarcima pružati obilje do sada nepostojećih robnih i zabavnih sadržaja. Važnost centra ogleda se prvenstveno u zapošljavanju domaće radne snage. Nakon što su na njegovoj izgradnji 18 mjeseci radile domaće građevinske tvrtke, sada vođenje i rad u trgovinama Golubica Mola preuzima 100 zaposlenih Vukovaraca. Danas je otvoren prodajni dio centra, dok se uskoro očekuje i otvorenje drugog kata na kojem će se nalaziti 9. Sinestar u Hrvatskoj, kuglana i ugostiteljski objekti. Predsjednik nadzornog odbora Agrokora Ivan Todorić rekao je da je u centar uloženo 68 milijuna kuna, čime su se ulaganja Agrokora u vukovarskom kraju popela do 600 milijuna kuna. Najavio je da Agrokor u Slavoniji planira još ulaganja, poglavito u navodnjavanje i poljoprivredu. U susret danu grada na Dravi maleni su vrtićarci iz dječjeg vrtića Latice imali priliku kroz vožnju tramvajem upoznati sve njegove ljepote. U ovo su prijevozno sredstvo ušli u centru grada i obišli grad cijelom njegovom tramvajskom rutom od okretišta na Zelenom polju do okretišta u Višnjevcu. Odgojiteljice su ovom prigodom rekle da su mališane prethodnih dana pripremale i da jako puno znaju o gradu. Ova je vožnja bila edukacijska jer su na licu mjesta imali priliku nadopuniti svoja znanja, ali bila i prava avantura, budući da je većini ovo bila prva vožnja tramvajem u životu. U četvrtom kolu kvalifikacije za svjetsko prvenstvo 2015. najbolje hrvatske nogometašice poražene su u osječkom gradskom vrtu 0-8 od selekcije Njemačke. Unatoč polarnim uvjetima i raskvašenom travnjaku, Njemice su pokazale zašto su šesterostruke i aktualne europske prvakinje, te godinama jedna od najboljih svjetskih reprezentacija. U nedavnom susretu u Frankfurtu Njemice su slavile rezultatom 4-0, pa su izabranice Marije Margarete Damjanović priželjkivale što veći otpor i što časniji osječki poraz. Kod gošće istakle su se Jennifer Marošan s 4 pogotka, te Njemica udana za Hrvata Celija Šašić s jednim pogotkom i nezaustavljivim prodorima. U hrvatskoj reprezentaciji bilo je čak 8 igračica iz redova ženskog nogometnog kluba Osijek. Sutra je u kopnenim predjelima moguća magla ili niska naoblaka, tek rijetko gdje dugotrajnija. Danju će u cijeloj zemlji prevladavati pretežno sunčano vrijeme uz uglavnom malu naoblaku. Na kopnu će vjetar biti slab, promjenjiva smjera. Temperature na kopnu ujutro od -3 do -1, a danju će se mjeriti koji stupanj više nego prethodnih dana u unutrašnjosti od 3 do 6 Celzijevih stupnjeva.